događa u Republici Hrvatskoj. Istaknuti da mi je drago da je Središnji državni ured konferencije Meeting Year 2, jer držimo udrugu Meeting Year 2 kao partnera, kao nekoga ko svojim aktivnostima, dakle, nadopunjuje na neki način rad ureda u ostvarenju strateških ciljeva koji smo zajednički. Sigurno da ovakav entuzijazam treba podržati, da ga treba njegovati, da mu treba dati prostora, prilike i dobro je da su najviše institucije Republike Hrvatske uz ovaj projekt i vjerujem da će povezivanje svih poslovnih ljudi zajedničkog hrvatskog identiteta doprinijeti doista i stvaranju investicijskih prilika i projekata koji će doista ići na dobrobit Hrvata bez obzira živjeli oni u Republici Hrvatskoj ili negdje drugdje, a vjerujem da će poslovna klima u Republici Hrvatskoj ići nekakvim drugim smjerom, dakle boljim, i ono sve što vlada čini ovih godina, dakle u stvaranju što povoljnijeg i boljeg poslovnog okružja, zajedno sa ovakvim projektima, sa ovakvim konferencijama, sa ovakvim visokovrijednim događajima, daje za vjerovati da gospodarstvo Republike Hrvatske, samim tim uvjeti života i sve ono što čini svakodnevni život građana Republike Hrvatske da ide u dobrom smjeru. Ovo je svakako prigoda za direktne susrete, to može godišnje sa svih kontinenta i se na jednom mjestu naći. Vjerujem da je već bilo nekih konkretnih primjera ulaganja u Hrvatsku posle ovih gospodarskih foruma. Pa naravno da. Prije svega to je prilika za povezivanje, za umrežavanje, dakle stručnjaka hrvatskih korijena, hrvatskog porijekla, ali ne samo hrvatskog. Vi ste vidjeli da su ovdje danas pola diplomatskog zbora i veleposlanici i Grčke, i Australije, i Velike Britanije, i Kanade, dakle zemalja koji su mnoge u samom vrhu svjetskog gospodarstva i rekao bih investicijske, dakle velike kvalitetne razine, i to je prilika da Hrvati, poduzetnici, dakle svi oni koji pokušavaju gospodarstvo vidjeti na razine gdje će svi biti zadovoljni, dakle i poslodavac, i radnik, i građani Republike Hrvatske, da to doista dobije jedan zamah koji će u konačnici rezultirati dobrim životom svih građana Republike Hrvatske, a i Hrvata diljem svijeta. To je svakako prilika da se vidi da jedna obitelj može učiniti puno toga. Bitno je, kako sam i rekao, dakle, ako prilika neko sad treba nešto učiniti, treba vrata napraviti. Tako je i obitelj Prgetić. Počela je to ponukana prije svega ljubavlju prema Republici Hrvatskoj, prema svojoj domovini. Priča se proširila, tu je mnogo ljudi, danas puno suradnika koji pridonose organizaciji ove vrijedne konferencije, vrijednog skupa događaja, i na nama je, dakle, na Republici Hrvatskoj, na svim institucijama, ali i šire, dakle, i rekao bih i na privatnim tvrtkama, na privatnicima, gospodarstvenicima, da to na neki način primijete, da vide da tu ima doista, kako bih rekao, onoga što će donijeti dobrobit svima, i da zajedno to prihvatimo i guramo prema najboljim rezultatima koje možemo skupiti. Molim.